Poznati židovski mislilac, filozof Martin Buber na jednom mjestu napisao je da postoje neke riječi koje su jako opterećene i jedna od najopterećenijih ljudskih riječi koja je opterećena ljudskim poimanjima je zapravo, kaže on, riječ Bog. Nijedna riječ nije tako opterećena definicijama, promišljanjima, tumačenjima i nakon svega toga nijedna riječ nije obilježena zapravo nerazumijevanjem kao ta riječ. Danas je nedjelja Presvetog Trojstva i svake godine je tako, nedjelja poslije duhova je nedjelja Presvetog Trojstva. U tijeku crkvene godine mi najčešće razmišljamo o onom što Bog čini prema nama, što Bog čini za svoj narod i o tom razmišljamo. A u ovu nedjelju Presvetog Trojstva mi nekako gledamo baš ono u Božje biće. Ne što Bog čini, nego tko Bog i što Bog jest u sebi. Tko je u biti Bog? I tu se mi možemo jako umoriti i možemo se izbezumiti u svojim mozganjima. I sigurno je da nećemo pronaći onaj konačni odgovor, odgovor koji bi u konačnici zadovoljio, evo to naše pitanje, Bože, tko si ti? Bože, kakav si ti? Sveti Augustin, jedan od najvećih teologa, filozofa u kršćanskoj povijesti, kao i svaki vjernik, htio je pronaći odgovor na ovo pitanje. I na kraju je nekako sam sebi rekao, pa što se čudiš kad ne razumiješ Boga? Kad bi ti Boga mogao razumjeti, tako je on sebi rekao, pa to onda ne bi uopće bio Bog. Kad bi mogao razumjeti i ako bi razumio, to ne bi bio Bog. Bog uvijek ostaje posve drugačiji. Kaže jedna priča kako je bio neki kralj koji je bio vjernik. I imao je tu muku, htio je nekako dokučiti odgovor na pitanje tko je Bog i kakav je Bog. I onda je okupio, jer imao tu moć, sve znanstvenike iz svoga kraljevstva i tražio je od njih da oni njemu protumače Boga, da mu objasne kako to da Bog postoji, kakav je Bog. I što god su oni njemu tumačili, njemu to nije bilo dovoljno. I na kraju, jedan pastir, kraljev pastir, ponudio se da svom kralju ponudi odgovor ako kralj to želi. I kralj je rekao, može, reci mi, bit ću ti zahvalan ako mi pomogneš. I što mu je on pomogao, što mu je taj pastir učinio? Pastir je zamolio kralja da iziđe van iz svoje palače i da pogleda u sunce. I kad je počeo podizati glavu, počeo je se boriti sa svjetlošću, zaklanjao je svoje oči. I onda mu je pastir rekao, kralju moj dragi, vidiš da uopće ne uspijevaš vidjeti sunce svojim prostim očima, ne uspijevaš vidjeti sunce koje je Bog stvorio. Pa otkud ti ideja da možeš vidjeti Boga, koji je blistaviji, sjajniji, tajnovitiji i dalji, a u isto vrijeme i bliži od bilo kojeg stvorenja. I kralj je nekako tako, evo, pomirio se da je vjernik, ali da Boga nikada zapravo neće razumjeti svojim razumom, nego da evo samo može, razumijevajući koliko je moguće, dati Bogu svoje povjerenje, odnosno svoju vjeru. No možemo li mi onda o Bogu išta reći, ako je Bog takva tajna, nedostupna tajna? Možda baš ništa i ne možemo reći. Ima li smisla uopće išta govoriti, ako ga ne možemo razumjeti, ako ga ne možemo izreći, obuhvatiti svojim riječima, razumijevanjima, definicijama? Naravno da možemo. Pokojni papa Benedikt XVI. Na jednom je mjestu napisao da možemo govoriti o Bogu, jer je Bog onakav kakvim nam se On pokazuje. Iz onog što Bog čini, evo, mi možemo znati kakav je Bog i na temelju toga mi možemo što god reći o Bogu. Možemo govoriti o Bogu na temelju onog što nam je On sam rekao o sebi, a On je to učinio
po drugoj božanskoj osobi, po svome sinu, jedinorođenom sinu Isusu, a u spoznaju i istinu o sinu i ocu uvodi nas Duh Sveti kojeg smo prošle nedjelje slavili. Evo, to je naš Bog, stvoritelj, otkupitelj u sinu i recimo tako posvetitelj po Duhu Svetom. Evo, takav nam se Bog objavio, tako je On među nama prisutan kroz tri, recimo tako, obličja. I to je jedna savršena tajna, da su oni trojica, tri osobe, ali su i jedan. Sveta trojica ili sveto trojstvo je jedan Bog koji je u tri božanske osobe. To je ta tajna. Tajne postoje da bismo ih otkrivali, to znamo. I tajne često prestanu biti tajne kada nam ih netko otkrije ili kada mi dokučimo tu tajnu. Ali Bog nije tako tajna. Bog je otajstvo. Otajstvo možeš samo otajivati. Možeš pomalo u njega ulaziti, sve dublje i dublje. Ali nikada otajstvo ne možeš do kraja otkriti da to bi prestalo biti otajstvo. Bog je uvijek otajstvo. Mi smo slika Božja, ja tako vjerujem, prvenstveno po toj svojoj otajstvenosti. Jer mi ne možemo shvatiti sebe. Često ne možemo uopće dokučiti tko smo to mi. Treba nam mudrost i svjetla da otkrijemo smisao svoga života. Još nam je možda teže shvatiti drugu osobu. Zašto se drugi tako ponaša? Zašto drugi ne riješi to u svome životu? Zašto nije tako živio? Ne znaš i nikad nećeš saznati. Jer je čovjek otajstvo. I tajna, ali i otajstvo. Uvijek. I mi sebi i drugi nama smo otajstvo. I kad ne razumijem drugoga, mogu praviti dramu, a mogu reći, vidiš, evo, slika Božja, ne mogu ga razumjeti. Boga ne možemo razumjeti u njegovoj dobroti, nas ljude često možemo ne razumjeti u svojoj zločestoći. Kako god bilo, i mi smo otajstvo. Danas se ovdje u Masnoj Luci događa drugo moto hodočašće. Prošlogodišnje prvo dogodilo se spontano, jedna mala skupina vas motorista zatražila je da dođe jedne nedjelje ovdje na misu i da ih blagoslovimo. I onda smo to dogovorili za tu nedjelju u lipnju, 6. mjesecu, pa smo ipak otprilike tjedan dana prije toga odlučili staviti informaciju na društvene mreže, evo, da se može pridružiti još tkogod ako to želi. I svi smo se iznenadili kada smo nakon mise izbrojili više od 100 motora, motorista, i bilo je tako lijepo vidjeti da su, recimo tako, muževi, tate došli s motorom, a u autu je došla supruga i djeca. To je sve nas lijepo iznenadilo i bilo nam je lijepo iskustvo. I nakon toga dogovorili smo, evo, da to nastojimo imati ovdje svake godine u prvu nedjelju u 6. mjesecu. Evo, zato nas i ove godine, evo, ovdje ponovno skupa. Ono što mi danas blagoslivljamo, kako je stajalo na tom malom plakatu, su motori i motoristi. Neki su komentirali, šta njih ne blagoslivljate, blagoslovite i na uspuhe, probiše na muši, nered prave. Ima ljudi koji ne znaju nikako voziti, prave nered. Ima ljudi, mladi i stari, prave nered. Dakle, to što je neko motorist nije sam po tome uzrok nereda i nečije glavobolje. Ono što mi danas blagoslivljamo, dakle, je hobi, je jedna zabava, jedna rekreacija. A rekreacija je nešto što je svima nama jako važno. Psiholozi kada govore o našim temeljnim potrebama, kažu da je jedna od temeljnih psiholoških potreba, ima ih 4, jedan ih nabraja, 4, kaže, je potreba za zabavom, za odmorom, za rekreacijom. I to nam je svima jako važno, da imamo nešto što nas opušta, što nas odmara. Jer žice na gitari, ako previše napinješ, ona pukne, samo da tako ona pukne. Tako i čovjek, kada se previše napinje radom, zabrinutošću, on može puknuti. Zato mu treba način da se odmori, da se relaksira. Vi motoristi činite to, evo, služeći se motorima. Ono što je jako važno za svaki hobi, za svaku rekreaciju, je da se
taj hobi lijepo uklopi u cjelovitost života, u vaš život. Ako hobi remeti cjelovitost života, onda je hobi naopako. Onda je hobi opasnost. Onda taj hobi remeti život. Ali ako je hobi lijepo integriran u život i lijepo se uklapa u cjelinu, onda on može biti blagoslov. Baš može biti blagoslov. Evo danas s ovom molitvom želimo pomoći vama da molite od Boga dvoje i to želimo s vama i za vas moliti. Prvo, da vas na vašim putovima Bog čuva od svakoga zla. Da pametno i odgovorno vozite. Ne vridi molit Bože blagoslovi me, a vozi divlje. Na biciklu, u autu, na motoru, na frezi, na traktoru, bilo di. Pametno voziti i moliti od Boga da nas blagoslovi, da očuva od svakoga zla. Molit ćemo da sigurno putujete i vratite se uvijek sretno i sigurno svojim domovima, onima koji vas vole i koji vas čekaju. I molit ćemo da vas Bog blagoslovi da svojom lijepom i pristojnom vožnjom drugima, svima nama koji nismo motoristi, budete i budemo jedni drugima dobri suputnici. Drugo što ćemo moliti je da budete sposobni svoj hobi, svoju rekreaciju, zabavu lijepo ugraditi u cjelinu svoga života. To nam svima treba. Da budemo cjeloviti ljudi, cjeloviti muškarci, žene. Da vam hobi ostane hobi, a da znate što je ono što nije hobi, nego je bitno, važno i najvažnije u životu. Da zbog svoje strasti prema hobiju ne narušite ono što je važno. Da ne zapustite svoju obitelj i da zbog hobija ne zaboravite svoga Boga i nedjeljnu svetu misu. Zato je lijepo da se evo sa svojim hobijem nađete pred Bogom i da molite Boga da vas blagoslovi i kako kaže geslo, da vam Bog pokaže putove svoje. To nam svima treba. Jer nekad se nađemo u situaciji kad ne znaš kud bi, što bi, što bi mislio, što bi činio, koju bi odluku donio. Zato nam treba evo svjetlo Božije. I danas želimo, dragi motoristi, moliti s vama i za vas, da vas Bog blagoslovi, čuva vas, da vas usreći i da vam pokaže svoje putove i da bude s vama na svim vašim putovima, kao što je Mojsije molio Gospodina, ostani s nama i pođi s nama, makar smo narod tvrde šije. Ostani s nama. Amen.